osigurali stabilan i visok rast. Rast i projekcije koje nam komisija daje za ovu godinu su 3,3% BDP-a, što možda zvuči malo, ali kada gledamo da je ista ta komisija projicirala rast svih članica EU prosječno na 1%, prosječan rast članica eurozone na 0,8%, onda vidimo da je taj hrvatski gospodarski rast puno brži, višestruko brži nego ostale članice EU i daje nam za pravo da ćemo do kraja mandata ovoga sabora i ove vlade ispuniti naše obećanje o najmanje 80 do 82% prosječne razvijenosti Hrvatske na razini EU do 2028. i time doći u poziciju da će praktički, a na temelju komparativnih iskustava, jenjati poriv naših građana da idu živjeti u nekoj drugoj članici EU. Kad dođemo na preko 80%, onda su ekonomski, socijalni, životni standardi i uvjeti, naravno i plaće i kvaliteta života takvi da više nema praktički nekog velikoga htjenja da se ide živjeti u neku drugu zemlju, a time napušta i svoju rodbinu, i svoju sredinu, i svoju zemlju, i svoj kraj, grad, županiju. Prema tome, vrlo smo blizu, to je ono što sam rekao i puno puta, čak i onim ranijim kampanjama, da ćemo tek negdje oko 2030. moći napraviti pravi rezime koliko je Hrvatska otišla naprijed u svom razvoju, a naša je vlada ta koja je ostvarila praktički sva strateška postignuća nakon članstva u ovih nekoliko godina. To će činiti i naše zastupnice i zastupnici u Europskom parlamentu u sljedećih 5 godina. I zato sve pozivam da podrže listu broj 5.